Hvala vam lijepo. U zahvalu na dolasku na tiskovnu konferenciju u povodu netom objavljenih rezultata i održanih izbora u Bosni i Hercegovini. Moramo ukazati kao domovinski pokret na nekoliko činjenica. Prva od njih, svakako najznačajnija, koja se ovih dana provlači kroz medije, poglavito kroz državu, nacionalnu televiziju, na jednoj sasvim neprihvatljivoj razini i konstrukciji utemeljenoj na lažima, i ponoviti nekoliko činjenica. Dakle, kada Dragan Čović i aktualna vlast u Republici Hrvatskoj rezultate ovih izbora proglašavaju velikom povijestom, da pače pobjedom, moram ponoviti nekoliko stvari koje pokušavaju sakriti, a koje predstavljaju povijesnu činjenicu. Dakle, najsnažnije karte u Bosni i Hercegovini od sva tri konstitutivna naroda sve ovo vrijeme od Domovinskog rata na ovamo, od 95. od potpisivanja Daytonskog sporazuma, imaju upravo Hrvati. Čime dokazujem te činjenice? Dokazujem ih na sljedeći način. Dakle, administracija Andreja Plenkovića je naslijedila nekoliko aduta koje non stop ima u rukama, a nažalost ne zna ih i ne koristi kako treba za korist našeg naroda, ali na korist i Bosni i Hercegovini. Činjenica je, jedna karta je Washingtonski sporazum, druga jaka karta je Daytonski sporazum, treća neoboriva i najjača karta je zapravo pobjeda Hrvatske vojske, HVO-a i armije BiH u oslobodilačkom ratu, kako u Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini, koja je na kraju krajeva dovela do mira i potpisivanja Daytonskog sporazuma. Četvrta jaka karta koja proizlazi iz toga je savezništvo sa Sjedinjenim Američkim Državama, koji su u sve ove procese bili involvirani. Savezništvo koje je bilo na razini kojeg je Hrvatska imala, nažalost, zbog ovakvih političara koji su daleko od snage i kalibra doktora Franje Tuđmana, to savezništvo je bilo te razine, podsjetit ću vas, da su nas naši saveznici molili i zaustavili nad Banja Lukom da se zaustavimo. Tako je to savezništvo bilo. Nažalost, to savezništvo je danas tako da je Hrvatska marioneta koja nakon svih ovih okolnosti koje sam nabrojao, sva ova četiri jaka aduta nije ni ravnopravan partner za stolom. Na ta četiri aduta dodajte još dva, da je jedino Hrvatska, za razliku od Republike Srbije i Bosne i Hercegovine, članica Europske unije kao peti adut i članica NATO saveza kao šesti adut. Pitam se što je radio Dragan Čović i Andrej Plenković u posljednjih 6 godina. Kakva je to danas pobjeda kad ponovno imamo predstavnika Hrvata u obliku ili liku i dijelu Komšića u predsjedništvu BiH? Nakon ovih izbornih rezultata, debakla hrvatske vanjske politike, jedino što mogu reći jeste hvala Amerikanci, hvala naši saveznici, jer hrvatska politika nije na razini zadatka, kako vidimo, a može general Prkačin o tome više, niti u Crnoj Gori, ali, što nam je puno važnije, niti u Bosni i Hercegovini. Na kraju krajeva, pitam vas samo jednu činjenicu, dok se hvalimo, pa budimo svi fair i korektni, ponovimo i prisjetimo se situacije od prije 2 godine, o čemu priča Dragan Čović kada hvali povijesan uspjeh hrvatskog naroda, je li to isti onaj Dragan Čović koji je sudjelovao na danu Republike Srpske u Banja Luci sa Miroslavom Dodikom? O čemu oni pričaju, o čemu nacionalna televizija, državna televizija priča? Druga stvar, vrlo pozitivna, koja se dogodila ovim izborima u BiH, je činjenica da je Bakir Izetbegović i SDA da su izgubili ove izbore. Da je njihova politika, koja je dovela i dovodila Bosnu i Hercegovinu na rub rata, na rub pritiskanja, stvaranja pritiska na Hrvate u smjeru da želi od njih stvoriti manjinu, da je već u hrvatskom narodu počeo sazrijevati bunt i potreba da pokrene ono što su žrtvovali Washingtonskim sporazumom kada su eutanizirali Republiku Herceg-Bosnu. Ta radikalna politika koja je pod krinkom građanske države promovirala zapravo velikobošnjački hegemonizam, htjela je utopiti Hrvate i pretvoriti ih u nacionalnu manjinu. Naravno, i ponovit ću stav Domovinskog pokreta, zalažemo se, jer je prije svega to interes hrvatskog naroda, za cjelovitu Bosnu i Hercegovinu, sastavljenu od dva entiteta, Republike Srpske i Federacije BiH, ali gdje je hrvatski narod konstitutivan narod
i gdje hrvatski narod sam bira svoje predstavnike. To su temelji Washingtona i Daytona. Povijesna prigoda koja je dosegnuta za Bosnu i Hercegovinu u ovom trenutku, i ja molim gospodina Denisa Bečirovića da to prepozna kao Tuzlaka, kao čovjeka koji je odrastao i sazorio u jednom multietničkom gradu gdje nikakvi radikalizmi nisu prolazili, da prepozna tu situaciju, prepozna interes hrvatskog naroda o kojem sam upravo govorio, jer to je interes i BiH i jedini put koji može sačuvati Bosnu i Hercegovinu, i da iskoristi tu situaciju, napravi odmak od ovih ekstremnih nacionalističkih politika koje Bosnu i Hercegovinu vuku u propast, ali napravi odmak i od građanske BiH, koja je zapravo samo ljepši naziv za velikobošnjački hegemonizam, i da gradi Bosnu i Hercegovinu u suradnji sa hrvatskim narodom na ovim prijateljskim savezničkim osnovama. To je jedini garant perspektivne Bosne i Hercegovine, ravnopravne članice Europske unije i NATO saveza, kojoj Hrvatska može i mora biti i partner i garant, i ako hoćete sponzor za sve pozitivne stvari koje baštinimo kao europska demokracija, civiliziran zapadni svijet. To je, dakle, jedina karta koju Bosnu i Hercegovinu, a jednako tako i hrvatski narod, spašava od negativnih trendova. Nemojmo zaboraviti, dok gospodin Čović i gospodin Plenković slave tu pobjedu koju samo oni vide, da su demografski podaci za BiH i hrvatski narod u njoj daleko gori od ove katastrofe koja se događa u Hrvatskoj. Stoga je vrlo jasna poruka ispred Domovinskog pokreta poslana putem ove tiskovne konferencije. Sve ove druge priče su zapravo pokušaj manipulacije i opravdavanja tih očajnih rezultata koje, nažalost, hrvatska vanjska politika baštini i vodi kada je u pitanju interes hrvatskog naroda u BiH.